Projekt Bolje tlo za bolje sutra sufinancirano je sredstvima Europske unije te se provodi kroz Erasmus Plus program, akcija Suradničko partnerstvo u strukovnom obrazovanju i osposobljavanju. Projekt su pripremili i provode 4 projektne partnera, od kojih je svaki svojim specifičnostima doprinio kvaliteti ovog projekta. To je organizacija Prijavitelj, Tehničko učilište Vinkovci, Ustanova za obrazovanje odraslih Hrvatska. Osnovano je 2002. godine. To je partner s velikim iskustvom u učenju ciljne skupine, dakle odraslih iz ruralnog područja, uključujući geografski udaljena područja, ali i iskustvom u tematici unapređenja ekonomskih i ekološki održivih kompetencija. Društvo za razvijanje prostovoljnjega dela Novo Mesto, Slovenija. To je slovenska nevladina humanitarna organizacija koja ima veliko iskustvo, dakle 30 godina iskustva u obrazovanju ranjivih skupina, uključujući iskustvo u socijalnom poduzetništvu, ali značajno iskustvo upravo u pripremi i provedbi EU projekata. Akademija strukovnih studija Šabac, Srbija. Osnovana je 2019. godine spajanjem 3 škole. Međutim, to je partner iz visokoškolskog obrazovanja sa relevantnim predavačima sa znanjima upravo iz tematike održivog upravljanja poljoprivrednim tlom. Tera 12 Hrvatska djeluje u ruralnom okruženju i primarno je usmjerena na pomoć poljoprivrednicima u njihovom rastu i razvoju. I upravo njihovo poznavanje potreba i problema s kojima se suočava ciljna skupina je doprinos BS2BT projektu. Zašto je BS2BT projekt? Zato što poljoprivrednici i ruralne zajednice igraju važnu ulogu u nekoliko ključnih područja politike zelenog plana, kao što su izgradnja održivog prehrambenog sustava, poboljšanje nove strategije za bioraznolikost, doprinos djelovanju u području klime, te doprinos akcijskom planu nulte stope onečišćenja putem zaštite prirodnih resursa kao što su voda, zrak i tlo. Istovremeno neravnomjernost u društvenoj, ali i gospodarskoj participaciji, posebice geografski udaljenih i nerazvijenih ruralnih područja, uzrokovana je brojnim problemima, kao što je siromaštvo, nizak stupanj obrazovanja, visoka stopa nezaposlenosti, niska razina lokalnog dohotka, visoka stopa iseljavanja i iznimno negativna demografska kretanja. Upravo iz tog razloga je utvrđena nužna potreba osiguranja pristupa obrazovanju i osposobljavanju osoba u ruralnim, uključujući geografski udaljena područja, kako bi isti mogli razviti nužne kompetencije za održiv ekološki i ekonomski razvoj i razvoj BS2BT projekta. Istovremeno kako je digitalno učenje sve prisutnije na razini Europske unije, upravo kroz BS2BT projekt izrađena je inovativna web platforma e-Akademija, koja je doprinijela povećanju ekoloških i ekonomskih održivih kompetencija 128 osoba putem 4 razvijena programa strukovnog obrazovanja i osposobljavanja za ciljnu skupinu, te dodatnih 5 programa za obuku osoba. Ciljevi projekta Bolje tlo za bolje sutra su unaprijeđena dostupnost visoko kvalitetnih i fleksibilnih mogućnosti strukovnog učenja za stanovnike ruralnih, uključujući geografski udaljena područja te osobe izbjegle od rata u Ukrajini. Unaprijeđene kompetencije osoblja radi poboljšanja kvalitete i kapaciteta strukovnog obrazovanja i osposobljavanja kao odgovor na gospodarske i društvene promjene. Doprinos usklađenju pružanja strukovnog obrazovanja i osposobljavanja s preporukama Torinskog procesa za Zapadni Balkan. Budući da su ostvareni rezultati BS2BT projekta, možemo reći da su i ostvareni navedeni ciljevi, a rezultati su sljedeći. Provedeno je anketiranje 163 građana, pripadnika ciljne skupine o potrebnim održivim kompetencijama i inovativnim metodama učenja. Izrađene su podloge s preporukama za izradu e-Akademije. Oblikovana je i uspostavljena inovativna e-Akademija. Ona je dostupna na linku eakademija.org. Na njoj je dostupni osnovni podaci o samom projektu Bolje tlo za bolje sutra te o samoj e-Akademiji.
Također su dostupni svi navedeni nastavni materijali i edukacije kroz video predavanja kako za pripadnike ciljne skupine, tako i za treninge trenera. Pored toga dostupne su i upute kojima se olakšava samo korištenje e-akademije. Pored uputa, tako i svi ostali materijali dostupni su na 5 jezika, na hrvatskom, slovenskom, srpskom, engleskom te ukrajinskom jeziku. Razvijena su i provedena 2 nastavna plana i programa osposobljavanja ciljne skupine te 2 plana i programa kratkog stručnog usavršavanja. 120 polaznika iz ruralnog područja unaprijedilo je održive razvojne kompetencije, što direktno online putem e-akademije, što zahvaljujući tehničkoj potpori i stručnoj podršci projektnih partnera u njihovim prostorima. U okviru polaznika iz ruralnog područja kompetencije su razvile i osobe iz geografski udaljenih područja. Pa što one kažu? Moje ime je Miljana Stojanović, ja sam polaznik projekta Bolje škola za bolje sutra. Od ovih svih modula koje smo imali da slušamo, 1, 2 i 3, najviše mi se dopao modul 3 koji je vezan za samu ekonomiju, njeno cirkularno kretanje u poljoprivredi. Zanimaju me to zbog samog posla kojim se bavim. Zbog same potrebe da svaki poljoprivrednik bude upućen u samoj ekonomiji i njenom cilju za poljoprivredu. Dobro. Ja sam Nikolina Jovičić, polaznik sam na projektu Bolje škola za bolje sutra. Slušala sam module 1, 2 i 3, od toga najviše mi se dopao modul 2, o kome se govori o primjeni pesticida i mineralnih materija na zemljištu. Kao dodatna ranjiva skupina u projektu su sudjelovale і osobe izbjegle od rata u Ukrajini. Привіт! Мене звати Катерина і я з України. Сьогодні я хочу вам розповісти про новий, дуже потужний освітній європейський проєкт e-akademia.org. Якщо ви є жителем невеличкого міста, селища, маєте власну земельну ділянку або просто бажаєте відкрити власну справу у сільському господарстві, цей проєкт саме для вас. Вже зараз на безкоштовній платформі e-akademia.org ви можете знайти багато модулів з безцінною інформацією щодо розвитку екологічних можливостей і економічних у сільському господарстві. Інформація доступна різними мовами, в тому числі українською. Не втратьте свою можливість. Osim toga, uspostavljen je i jedan mehanizam, novi mehanizam inovativni za prepoznavanje i validaciju razine stečenih ekonomskih i ekološki održivih kompetencija. Mehanizam je automatiziran također u okviru naše e-akademije. Dakle, svaki polaznik, pripadnik ciljne skupine, kada uđe na e-akademiju, registrira se, odabere željenu temu, u okviru nje uđe u željeni modul, automatski se otvara sustav validacije. Validacija je automatizirana i ona se provodi prvo provjerom znanja polaznika prije pokretanja edukacije na e-akademiji ispunjavanjem validacijskog upitnika. Nakon što se ispuni validacijski upitnik, svakom polazniku će tek tada biti omogućeno pristupanje edukaciji i nastavnim materijalima. Dakle, ulaskom u odabranu tematiku edukacije i željeni modul dostupni su svi radni materijali koji su na svih ranije rečenih 5 jezika i svako može skinuti potrebni materijal. Nakon video predavanja, kada svaki odgleda, može pristupiti ponovo validaciji. Dakle, validacija se provodi nakon završetka također oslušane edukacije kako bi se utvrdila razina znanja prije i poslije odslušane edukacije putem automatiziranog sustava na e-akademiji. Ispunjavanjem upitnika validacijskoj odmah svaki polaznik će utvrditi razinu znanja koja mu je unaprijeđena u odnosu na prethodno znanje. Sljedeći rezultat su unaprijeđene kompetencije 8 pripadnika osoblja iz 5 područja, dakle iz područja digitalne kompetencije za provedbu e-učenja, upravljanje tlom,
ekopoljoprivreda, održiva budućnost poljoprivrede te na temu socijalno poduzetništvo. Također povećane su prilike za edukaciju dionika u sustavu strukovnog obrazovanja i osposobljavanja kroz dostupnost edukacijskih materijala iz ranije rečenih 5 tema na e-akademiji. Nakon što svaki trenera pristupi e-akademiji kroz odabir kategorije trening trenera, odnosno coaching trening, bit će mu prikazani navedeni 5 područja. Naravno, svi materijali i pristupi su na 5 različitih jezika. Odabire edukaciju koju želi, tu su navedeni točno predavači koji su pripremali i koji drže navedenu edukaciju. Zatim ulazi kroz Započni ako je na hrvatskom jeziku i pristupa svim radnim materijalima i video predavanjima. Dakle, svi radni materijali u svaku edukaciju i svaki odabrani željeni modul nalazi se na 5 različitih jezika, na hrvatskom, slovenskom, srpskom, engleskom te ukrajinskom jeziku. 24 sata, 7 dana u tjednu, svi radni materijali i kao edukacije su dostupne i sve se može downloadirati bez ikakvih ograničenja svaki sudionik kako bi i nadalje mogao koristiti ove radne materijale u svom radu. Također dostupna su i video predavanja. Moje ime je Jelena Ignjatović i zajedno sa kolegama Milanom Blagojevićem, Perom Rašković, Nemanjom Stošić. 9. rezultat je održan transnacionalni skup s multiplicirajućim učinkom 9.7. u Vinkovcima. Također izrađeni su diseminacijski materijali, to kao tisak dvojezičnih letaka, međutim i online diseminacijski materijali na svih 5 ranije navedenih jezika. I to o projektu, o razvijenim programima učenja te o razvijenoj e-akademiji u okviru projekta. 11. rezultat je izrađena analiza ostvarenog doprinosa Torinskom procesu te preporuke za provedbu mjera u postprojektnom periodu. Projekt Bolje tlo za bolje sutra je ostvario sve postavljene rezultate i ciljeve. Ali to nije sve. Određene su dodatnih aktivnosti poput prezentacije projekta na međunarodnoj konferenciji u Šapcu. Izrađen je pomoćni udžbenik temeljem sudjelovanja u projektnim aktivnostima koji će se koristiti u redovnoj nastavi, u daljnjoj redovnoj nastavi na Akademiji strukovnih studija Šabac. Izrađeni su brojni znanstveni radovi u cilju promocije BS2BT projekta koji su predstavljeni na nekoliko međunarodnih konferencija te izašli u nekoliko znanstvenih časopisa. Međutim, daljnje dodatne aktivnosti, rezultati i utjecaj projekta Bolje tlo za bolje sutra tek slijede. Kroz unaprijeđene ekonomske i ekološke kompetencije osoba iz ruralnih područja, kroz unaprijeđene kompetencije osoba u sustavu strukovnog obrazovanja i osposobljavanja, te 24 sata 7 dana u tjednu dostupne sve edukacije, svi prateći radni materijali i nastavni programi u okviru projekta na našoj e-akademiji. Do nekog novog projekta koji će nadograditi rezultate BS2BT projekta, ostajemo povezani i na e-akademiji. Lijepi pozdrav!